Hvaljenju svi Marija, dragi gledatelji televizije Zapa, dragi vjernici. Danas crkva slavi nedjelju pedesetnice ili svetkovinu duhova. U našim crkvama danas ćemo slušati sljedeći ulomak iz Evanđelja po Ivanu. Kad bi uvečer onog istog dana prvog u tjednu, dok su učenici u strahu od Židova bili zatvorili vrata, dođe Isus, stane u sredinu i reče im: mir vama. To rekavši, pokaza im ruke i bok. I obradovaše se učenici vidjevši Gospodina. Isus im stoga ponovno reče: mir vama. Kao što mene posla Otac, i ja šaljem vas. To rekavši, dahne od njih i kaže im: primite Duha Svetoga, kojima otpustite grijehe, otpuštaju im se, kojima zadržite, zadržani su im. Riječ Gospodnja. Evo, braćo i sestre, dragi vjernici, dragi gledatelji televizije Zapad, danas crkva slavi svoj rođendan. Jer rođenje crkve dogodilo se na dan pedesetnice ili 50 dana nakon Uskrsa, nakon židovske Pashe, kada su učenici okupljeni u dvorani posljednje večere, ali još uvijek u strahu i u nekoj neizvjesnosti u pogledu svega onoga što im je činiti. Susreli su uskrsloga Krista, ali još uvijek nemaju onu snagu i onu hrabrost to navještati. Duh Sveti koji biva izliven na njih, koji ih obdaruje svojim darovima, koji im daje snagu i jakost i mudrost i sve druge darove, potiče ih da iziđu iz straha, da ne budu zatvoreni u sebe. Nego taj duh je onaj duh koji čovjeka potiče na razvoj. Potiče ga da iziđe iz svojih strahova, iz svoje možda depresije, skučenosti i svega onoga što nas obeshrabruje da dišemo punim plućima, da radimo, da stvaramo, da navještamo. I zato, braćo i sestre, i mi danas, današnja crkva, današnji vjernici, molimo Gospodina da obnavlja svoj duh u nama, da nam uvijek iznova daje te darove hrabrosti i jakosti, jer vidimo danas u svijetu vlada pomalo strah, neizvjesnost, zatvorenost, nesigurnost, a ono što nam je potrebno, potrebna nam je Božja snaga i njegova hrabrost. Stoga molimo danas, na rođendan crkve, Duha Svetoga, da nas obdari svojim darovima, kako bismo mi u našem životu, puni elana, puni vjere, puni nade, puni Duha Božjega, mogli živjeti onako kako Bog zapovijeda. Evo, dragi vjernici, želim vam danas sretan rođendan i ugodnu i blagoslovljenu nedjelju.